Nakon dva odigrana kola na otvaranju nove trećoligaške sezone, vodeće mjesto na prvenstvenoj ljestvici pripada nogometašima Tomislava iz Donjih Andrijevaca, koji su kao novi u ovom natjecanju sve ugodno iznenadili. Bolje poznavatelja nogometa to i ne čudi, pogotovo kada se pogleda tko sve od igrača nastupa za momčad Bernarda Brnjića. Ako je početna uvjerljiva pobjeda s 3-0 u Pleternici nad Slavijom mnoge iznenadila, onda je ova druga domaća sa 6-1 nad Naškom iz Našica još i više. To je sve dokaz da će se ove sezone u Donjim Andrijevcima igrati jako dobar nogomet, kakvog na početku prvenstva prezentiraju igrači Bernarda Brnjića. Imao sam peh, jer su 3-4 ošla zadnji tjedan priprema na more, čak zadnja dva tjedna, ali zadovoljni smo i ubedem ne idemo da izgubimo. Mislim, ja, svi su oni igrali te lige, već 20 godina igraju, brža je liga, navikli su na to, s vremenom će se i mi navikavati na to i trebalo bi to još više koristiti, ovo što imamo prema naprijed. Za razliku od prošle sezone, Bernard Brnjić u ovoj ima daleko veći izbor kvalitetnih igrača. Konkurenciju u veznom redu zaoštrio je mladi David Radman, koji je uoči domaće utakmice protiv Naška iz Našica stigao iz Marsonije. Uz njega je u prvih 11 bilo još 6 novih igrača koji su stigli ovo ljeto, dok se iz prošle sezone ključni igrači iz veznog reda još uvijek oporavljaju od neugodnih ozljeda, a to su Almedin Bundavica i Tomislav Bliznac, koji nisu spremni za svih 90 minuta, pa im Bernard Brnjić daje minute u drugom poluvremenu. U momčadi uopće nema Đakovčanina Ivana Jelića, koji se također oporavlja od ozljede i pitanje je kada će se priključiti momčadi. Na golu je sigurni Luka Ličanin, dok obranu drže kapetan Bruno Tolić, Hrvoje Galović, Mateo Marčetić i veliko pojačanje iz Marsonije Josip Balentović. Vezni red uz Radmana još čine Stjepan Babić i Ivan Dominković, dok su u napadu Antonio Svrzlić, Ivan Tunuković i trenutno sa 4 gola najbolji strelac lige Karlo Kokanović. Mi smo i dalje ponizni, što se kaže, polako. Znamo kako momčad imamo, ali mislim da još nismo ni svjesni kako momčad imamo. Ali to ništa ne znači, možeš izgubiti sad 4 zaredom i sve se ovo pada u vodu. U ovoj ligi treba imati konstantu, treba ići uz utakmicu u utakmicu. Ne se sada podići, nego samo još čvršće i jače ići. Nikad nismo imali tako širok kadar. Radman nam je došao u zadnji čas, isto kao mladi igrač. Ma ne, stvarno, što se toga diče, mislim da trener ima slatke brige. Pred nogometašima Tomislava sutra je utakmica 3. kola i gostovanje u Ivankovu kod Bedema, koji je u prvom kolu odigrao 3-3 na svom terenu protiv još jednog novog kluba u ligi, također Tomislava, ali onog iz Cerne, da bi u prošlom kolu sa 1-0 stavili pobjedu u Kutjevu. Nogometaši Bedema su na 4. mjestu i samo su 2 boda udaljeni od vodećeg Tomislava iz Donjih Andrijevaca, koji će sutra u Ivankovu pokušati izvući povoljan rezultat. Da vam budem iskren, stvarno ne znam ekipu Bedema, oni su koje godine, prošle kolo, prošlo prvenstvo, ne znam ni koji su bili, sredina tablice prema gore. Sigurno su dobri, imaju dosta igrača koji su prošli školu, Cibali, koji su igrali tamo, ali ne bojimo se nikog, idemo igrati pa kako bude, imamo dovoljno bodova da se ne bojimo i ako izgubimo nije smak svijeta. Kad krene loše, ide loše do kraja, ali mislim sa ovom kvalitetom da ne bi trebalo ispati iz lige. Ne trebamo se sada zaletiti, ne treba ići glavom u jagode i pobjedit ćemo sve do kraja, ne. Mislim da treba lagano utakmicu po utakmicu, to prvenstvo je dugačko, kartoni, ozljede, pehovi, ali mislim da ovdje u Andrijevcima će jako teško dolaziti kod bodova kao inače. Možda u ovoj ligi igrati lakše nego u onoj ligi ispod, pa više ima igre, više ima nogometa, ne znam kako bi to objasnio drugačije. Momčad iz Donjih Andrijevaca nakon početna 2 kola puna je samopouzdanja, te bez velikog rezultatskog imperativa ide sutra na teško gostovanje u Ivankovo. Trener Bernard Brnjić u momčadi će imati gotovo sve igrače osim ozlijeđenog Ivana Jelića.